Što je veza između upale grla i raka? U većini slučajeva bol u grlu i rak nemaju nikakve veze jedno s drugim. U nekim situacijama, međutim, kronično upaljeno grlo ili kašalj koji je upora može biti simptom raka grla. Bol, promjena u glasu i poteškoće pri gutanju također mogu pratiti upalu grla, a mogu biti i znakovi ozbiljnog stanja, uključujući rak. Više je uobičajeno da upaljeno grlo i rak nisu povezani, nego da su povezani. Upaljeno grlo koje nije povezano s nekom specifičnom bolešću može biti značajno, kao i bol u grlu bez groznice. Umor i bol u grlu često nemaju izravne veze s rakom, jer je umor uobičajena nuspojava mnogih bolesti. Upaljeno grlo bez groznice može ili ne mora biti kancerogeno, jer ogrebotine u grlu mogu uzrokovati bol. U pratnji osipa, grlobolja može biti znak alergije. Upaljeno grlo noću može biti znak suhog zraka, a ne raka. Kada je povezan s rakom, bol u grlu nastaje zbog otekline i upale tkiva koje su povezane s grlom. Rak se može pojaviti u tim tkivima iz više razloga, uključujući pušenje ili gutanje toksina. Ako se rak pronađe tijekom rutinskog liječenja zbog upale grla, to može biti spasonosno otkriće. Prilikom razmatranja odnosa između upale grla i raka, razmotrite jesu li prisutni dodatni simptomi raka. Osobe s ozbiljnom bolešću mogu imati poteškoća s disanjem. Ostali simptomi raka grla uključuju bol u gornjim zubima, bol u ušima i glavobolje. Mogu se pojaviti krvarenja iz nosa, teškoće u govoru i oticanje očiju. Kronične sinusne infekcije koje su uporne čak i s antibioticima mogu biti simptom. Neki ljudi mogu iskusiti značajniju bol i nelagodu koja razlikuje simptome upale grla i raka. Paraliza mišića lica ili bol u licu koja je postojana može biti značajan pokazatelj. Isto tako, bol u vratu koji se s vremenom ne poboljšava, uz bol u grlu, može biti znak raka. Pojedinci koji doživljavaju bol u grlu i imaju povijest raka trebaju se posavjetovati s liječnikom čim se pojave simptomi. U drugima liječnici moraju upozoriti progresivno pogoršanje simptoma ili simptoma koji traju dulje od 2 do 3 tjedna. To mogu ili ne moraju biti naznake kancerogene pojave u grlu. Liječnik bi trebao moći odrediti uzrok i propisati odgovarajući tretman.